Lijep pozdrav, rješavamo jednadžbu s apsolutnim vrijednostima. Apsolutna vrijednost od 2x minus 1 treba biti jednaka 5. Na kraju prethodnog videa sam rekao da ću sve jednadžbe podijeliti u 4 slučaja. Ovo je prvi slučaj. Imamo apsolutnu vrijednost od nekog izraza gdje se nalazi x, jednako je neki broj. Znači, izvan apsolutne nemamo x-eve. Dakle, ovako. Apsolutna vrijednost od nekog broja 5 je moguća u 2 slučaja. Ili ovaj izraz unutra, 5, ili je minus 5. Jer apsolutna vrijednost od 5 će dati 5, ali također i od minus 5 će dati 5. Dakle, dva slučaja. Prvi, 2x minus 1 jednako je 5, a drugi, 2x minus 1 jednako je minus 5. Pa idemo riješiti i jedan i drugi slučaj. 2x minus 1 je 5. Minus 1 seli na drugu stranu i postaje plus 1. 5 plus 1 će biti 6. Ne zanima me koliko je 2x, želim x, sve dijelim s 2. X jednako je 6 dijeljeno 2 je 3. To je prvo rješenje. 2x minus 1 je minus 5. Dakle, minus 1 seli na drugu stranu, postaje plus 1. Minus 5 plus 1 su minus 4. Kad sve podijelim sa 2, dobit ću x jednako je minus 4 kroz 2 je minus 2. Pazite. Kad imate jednadžbe ili čak nejednadžbe s apsolutnim vrijednostima, dobro je svaki put napraviti provjeru. Pa vam sad provjeriti. Kad bi x bio 3, 2 puta 3 je 6, minus 1 je 5. Apsolutna vrijednost od 5 je 5, točno. Dakle, x je 3, zaista jest rješenje. X je minus 2. 2 puta minus 2 je minus 4 i minus 1 daju minus 5. Apsolutna vrijednost od minus 5 je zaista 5. Dakle, i ovo je rješenje. Ova jednadžba ima dva rješenja. X je 3 i x je minus 2. A u sljedećem videu pogledajte još jedan kompliciraniji zadatak s apsolutnim vrijednostima. Vidimo trostruku apsolutnu vrijednost, jednu u drugoj, jednako je broj 6. Hvala što ste gledali ovaj video.